Gradonačelnik Tomašević čini se baš se i ne snalazi u nečemu u čemu je kao oporbenjak i aktivist navodno bio najjači, pitanju zbrinjavanja otpada. Od Robilice još ništa, skladište u Sesvetskom Kraljevcu je puno, bio otpad će ipak od Pripuza, a sada još i problemi u Sisku. Da li Zagrebački holding i dalje posluje sa tvrtkom Royal Media na poslu zbrinjavanja glomaznog otpada? Da. Njoj je Državni inspektorat privremeno zabranio rad, vi dalje s njom radite? Gdje je privremeno zabranio rad? U Sisku. U Sisku? Kada je, od kada je taj? Mi smo dobili jučer takvu obavijest od Državnog inspektorata. Oporba očekivano kritična. Kažu gradonačelnik je to prvi trebao znati, a ne saznati zadnji i to od novinara. On je rekao da nije imao pojma ni kad je angažiran povjerljivi javni bilježnik u holdingu koji je zapravo je bila sestra člana nadzornog odbora gospodina Bajakića. Rekao je da nije imao pojma ni kad je izabran ravnatelj dječje bolnice Srebrnjak, a njegova kuma je bila predsjednica upravnog vijeća. Sada govori da nema pojma o onome što se događa u Sisku, a ja pozivam sve naše sugrađane da malo razmisle o tome je li to previše stvari o kojima gradonačelnik nema pojma. Način na kojem je on pristupio glomaznom otpadu kao i biootpadu je loš. On je više kontinuitet nego diskontinuitet. I naravno da će gradonačelnik imati problema sve više, da će se potezati koje kakvi alati koji postoje u društvu kojeg je klijentelizam duboko prožeo, tako da inspekcija negdje može gledati sa povećalom, a negdje naravno ne vidi ništa godinama. To je stvarnost gradonačelnika koji mora odlučno i drugačije djelovati. Za sada mi to ne vidimo. HDZ-o Mario Župan pak kaže da je u toj priči više problema. Osim što Royal Media privremeno ne smije primati novi otpad, grad Zagreb je tvrdi već i onako ispucao ugovoreni kapacitet. Dva put za istu stvar raditi okvirni ugovor o bagatelnoj nabavi do 200.000 kuna, za istu nabavu je kršenje javne nabave. Pa podsjeća. Državna agencija koja se bavi javnom nabavom, za svu javnu nabavu u Republici Hrvatskoj, je poništila odluku gradonačelnika Tomaševića jer nije opravdao razlog poništenja zakona o javnoj nabavi što se tiče prikupljanja glomaznog otpada u gradu Zagrebu. A dok Zagrebu prijeti naputski scenarij, SDP-ovom skupštinskom predsjedniku čini se jedini je problem rade Državnog inspektorata. To sigurno mu morate njega pitati. Zašto on ne zna? Jer ja to ne mogu znati zašto on to ne zna. Pa očigledno mu je neko propustio reći. E sad, da li je taj netko unutar gradske strukture ili da li je taj netko firma koja je angažirana, ali netko je očigledno tu propustio. No lijepo je znati da je evo svaki gradonačelnikov potez, Državni inspektorat lijepo prati i onda naravno provjerava stvari. Dobro je da znamo da državne institucije u Hrvatskoj funkcioniraju. Eto, ponekad nije dobro niti kada institucije rade svoj posao. Valjda bi u ovom slučaju bilo bolje da ne rade. Tako ispada.